preksinoć izašli sa jednim, prekjučer sa jednim, posle toga rušli sa jednim potpunim iznenađenjem. Izetbegović je govorio jasno i otvoreno i nikad nije bio otvoreniji da podijelimo Bosnu. Mi smo se zapanjili, pa kako to, o tome nismo razmišljali. Jer mi da on ne bi želio da se ujedini sa Hrvatskom, nego hoće da pomoću Hrvatske da izađe iz Jugoslavije, jer bi on htio jednu enklavu ovdje u dolini rijeke Bosne, islamsku, ja mislim da mu ona treba za arapski svijet. I još mislimo da bi bilo šteta da se Bosna cijepa, to je naš načelan stav. Neće svi muslimani da rade šta radi Ali Izetbegović, ja ti kažem. Dobro, ali sad je bome mi situacija, mislim, jer on je vrlo lukavo, ne govori šta, on je ultima poteze, on je posljednje poteze svoje, posljednje nade o Islamskoj republici, nego on se sad zaklanja iza države građana.